i drugarice. Imamo još jednu tačku za večeras, to je za danas popodne, bez kiše. A sada će Bojana Piletić... Janković Piletić, Bojana. E, za mene si Piletić i tačka. Da nam otpjeva jednu pjesmu, dođi Bojana. Da nam kažeš koja je to pjesma. Tijene Bogićević traži. Pjesma Tražim od Tijene Bogićević, u ovom slučaju u izvođenju Bojane Janković. Izvolite. Tražim ono što je moje, a znam da nemoguće to.